Dobran večer. Zamjetno vedrije od dana, tijekom kojim se igri oblaka i sunca, još samo ponedje pridružila i kiša. Sutra će još rjeđe, uglavnom u gorju. Pritom će poslijepodne diljem Hrvatske biti još malo toplije od današnjega. No, valja upozoriti, posebice ranorijoce, da će jutro biti svježije nego što je bilo danas, a i maglovitije, pa valja dodatno pripaziti u prometu, osobito zbog školaraca. Relativno stabilne vremenske prilike neće dugo potrajati. Već tijekom petka sa zapada nam dolaze oblaci iz kojih će ponovno biti kiše, grmljavine, u subotu i prolaznog pada temperature, jer će do nas doći dio ovih frontalnih poremećaja sa zapada. No prije njih iza nas će se zadržavati topao i manje vlažan zrak, pa će u istočnoj Hrvatskoj biti pretežno sunčano, osobito u zapadnoj Slavoniji i Podravini, dok će u Podunavlju još povremeno biti dosta oblaka. Jutarnja magla bit će najčešća u Posavini. Najniža temperatura od 14 do 16, a najviše oko 26. Podjednako, iznadprosječno toplo poslijepodne bit će i u većinom sunčano i središnjoj Hrvatskoj, gdje će jutro biti svježije od današnjega uz mjestimičnu kratkotrajnu maglu. Maglovito i svježe jutro bit će i po mnogim kotlinama gorske Hrvatske, možda mjestimice i unutrašnjosti Istre, gdje su poslijepodne mogući kratkotrajni pljuskovi, uglavnom uz granicu sa Slovenijom. Na sjevernom Jadranu bit će sunčanije uz većinom slab vjetar, a samo će mjestimice u noći i ujutro biti umjerene bure, uglavnom pod Novelebita. More malo valovito, samo na otvorenom je srednjeg Jadrana i umjereno valovito, a vidljivost izvrsna, najprije uz burin pa maestral, te uz prevladavajuću vedrinu, unutrašnjosti ukrašenu samo ponekim oblakom. Noć će ponovno mjestimici biti topla, a najviša poslijepodnevna temperatura uglavnom 28 i 29 stupnjeva. Na jugu ponegdje vjerojatno i 30, primjerice u Metkoviću i okolici. I pritom sunčano, većinom i vedro uz obalu slab vjetar i malo valovito more. Relativno toplo diljem će Hrvatske biti u nastavku tjedna, pri čemu najmanje u subotu, koja će vjerojatno u većini krajeva biti najoblačnija i najkišovitija. U zapadnim krajevima unutrašnjosti pljuskova i grmljavine bit će već u petak poslijepodne i osobito navečer, a tijekom nedjelje će se razvedriti najkasnije na istoku te u gorju i unutrašnjosti Dalmacije, gdje je još moguća mjestimična kiša. I na sjeverni dio Jadrana tijekom petka dolaze novi oblaci iz kojih će biti pljuskova i grmljavine. U subotu nestabilno posvuda, a u nedjelju slijedi razvedravanje uz još mogući pljusak na srednjem i osobito južnom Jadranu. Nakon juga i jugozapadnjaka u petak, za vikend će biti bure i tramontane, uglavnom umjerene. A za sljedeći tjedan se veća vjerojatnost pretežno sunčanog i iznadprosječno toplog vremena, gotovo idealnog za ljubitelje rujanskog ljeta. Ugodan večer.